pitanju današnje emisije želim govoriti kako vaši nokti mogu pokazivati da imate određene zdravstvene probleme. Ova današnja emisija će govoriti o skoro 10 vrsta oblika i boja noktiju koji vama može pomoći da dijagnosticirate nešto što ni sami toga niste bili svjesni. Promjene na noktima lako vam mogu proći ispod radara, posebno ako su često nalakirani i ako općenitu brigu o njima prepuštate svoje kozmetičarki. Međutim, s vremena na vrijeme dobro je malo ih detaljnije pogledati i provjeriti kakvo je stanje. Jer bi promjene poput mrlja, pruga i neobične boje mogli upućivati na to da nešto nije u redu sa vašim tijelom. Blijedo ležište nokta. Broj 1. Ako su vam ležišta noktiju vrlo blijeda, možda imate anemiju, poremećaj krvi koji karakterizira nizak broj crvenih krvnih stanica. Anemija je povezana sa niskom razinom željeza u krvi, a uzrokuje blijedilo kože i tkiva, osobito ispod noktiju. U tom slučaju probudite se da konzumirate hranu bogatu željezom, poput zelenog listnatog povrća, graha i crvenog mesa. Blijedi nokti također mogu biti znaci ranog dijabetesa ili bolesti jetre, a oba slučaja mogu dovesti do poremećaja protoka krvi, zato je pametno posjetiti za svaki slučaj. Dakle, bijelo ležište samoga nokta, bijela boja u nekim slučajevima može ukazivati, rekli smo, na anemiju, dijabetes, čak i bolest jetre. Ako išta od toga sumnjate, idemo provjeriti kod naših medicinskih stručnjaka. Drugo, žuti i zadebljali nokti. Zadebljali nokti sa ili bez žučkastog tkona karakteristični su za gljivične infekcije, koje uglavnom zahvaćaju cijelo ležište nokta. Lijekovi za lokalnu upotrebu često ne pomažu, jer je infekcija u ležištu nokta, a zato liječnik može po potrebi preporučiti odgovarajuću oralnu terapiju. Često pušači imaju žute nokte. Vaši žuti nokti mogu ukazivati na psorijazu, probleme sa štitnjačom ili dijabetes. Broj 3 su bijele pruge. Pruge na noktima dobra su stvar samo ako su dekorativne. Horizontalne bijele linije koje se protežu kroz cijeli nokat pojavljuju se u paru i to na više od jednog nokta, nazivaju se Murkeove linije. Mogu ukazivati na bolest bubrega, poremećaj u radu jetre ili nedostatak proteina i drugih hranjivih tvari. S druge strane, kraće vodoravne bijele mrlje ili su pruge vjerojatno su samo rezultat ozljede baze nokta. Mogu biti prisutne nekoliko tjedana do nekoliko mjeseci i obično sami po sebe nestaju. Ono što dakle vodimo računa kada god nešto od toga sumnjamo, ovo što vam sada ja nabrajam ne mora se dogoditi da je to sigurno sa vama. Međutim, ukoliko ste neka od tih osoba koje eventualno sumnja da čak može na noktima primijetiti određenu vrstu poteškoća, rekao sam, uvijek je ključno potražiti stručnu medicinsku pomoć. Idemo dalje. Broj 4 su tamne linije na noktima. Čak i ako svaki mjesec marljivo provjeravate imate li na koži sumnjivih madeža, vjerojatno zanemarujete svoje nokte. Mjesto na kojem opasnim melanom često prolazi nezapaženo. Obratite pažnju jer tamno smeđe mrle, okomite linije na ležištu nokta da nikada ne smiju se zanemariti jer mogu biti znak melanoma. 5. Udubljenje i uzdužne brazde na noktima. Udubljenja ili male pukotine na noktima često su povezane psorijazom, upalnom bolešću koja uzrokuje pojavu ljuskavih ili crvenih mrlja po cijelom tijelu. Ove promjene na noktima uzrokovane su nakupljanjem stanica na ležištu nokta, koje ometaju linearni, normalan rast noktiju. Brazdanje površine nokta opaža se u bolesnika sa dermatitisom prstiju. To može biti rezultat atopijskog dermatitisa, nadražujućeg dermatitisa ili alergijskog kontaktnog dermatitisa. Dakle, one uzdužne brazde što mogu biti same nakon na noktima, ponekad mogu biti posljedica upravo ovih kožnih poremećaja. Mi danas znamo od ekcema, dermatitisa, psorijaze, sve to možemo ukazivati na ovu vrstu poteškoće, o tome vodite računa. Idemo dalje. 6. Lomljivi tanki nokti ili podignuti nokti. Slomiti nokat može biti nezgodno, ali ako vam se čini da su vam vrhovi noktiju pucaju gotovo i na najmanji dodir, možda je riječ o tome da vam štitnjača radi usporeno. Ova žlijezda regulira metabolizam, energiju i rast, a premalo hormona štitnjače često dovodi do gubitka kose, dok nosci postaju lomljivi i tanki te sporo rastu.
Još jedna pojava koja može ukazivati na poremećaj rada štitnjače je značajno odvajanje ploče nokta od ležišta nokta. Ako ste primijetili ove promjene, svakako se obratite liječniku radi jednostavnog krvnog testa kojim se može provjeriti postoji poremećaj štitnjače koji se možda može liječiti samim lijekovima. Ono što vam još htio preporučiti, postoji nokti kad vam budu onako plavi. Jeste li kada vidjeli onako plave, čak mogu biti svijetlo i tamno plave nokte, u najvećem broju slučajeva kod ovog problema imate manjak sa protokom kisika. To je jedan od onih problema da vama kisik jednostavno nalazi do noktiju kako treba i postaju plavkasti. Međutim, kad imate plavkaste nokte, znači može ponekad biti uzrokovane respiratornom bolešću ili vaskularnim problemom. To se naziva Raynaudova bolest. Što je rijedak poremećaj krvnih žila, neki ljudi jednostavno imaju sporiju cirkulaciju krvi, posebno kad su izloženi niskim temperaturama. Ali neka liječnik provjeri stanje vaše krvi i oksigenaciju ako su vam nokti stalno plavi. Neki lijekovi mogu ostaviti vaše nokte plavima. To uključujući lijekove koji se koriste u borbi protiv malarije, antimalarijali, lijekovi koji se koriste u borbi protiv psihoze, fentotezini i lijekovi koji reguliraju rad srca, amirodan. Ono što morate voditi računa, postoji još određene vrste noktiju koje se jako rijetko javljaju, a mogu uzrokovati na određene vrste poteškoća. I na broj 8 mjestu, dakle oblika noktiju koje pokazuju poteškoće, biti će nokti poput ovnovih rogova. Neki zgusnu i obrastaju, neki ih dobiju nokte poput ovnovih rogova zbog bolesti kao što su psorijaza, ihtioza i problemi s cirkulacijom. Rezanje i liječenje ovih noktiju zahtijeva pomoć pedikera i dermatologa. 9 nokti u obliku žlice, kolihinhinija. Tanki nokti koji se spuštaju u sredini i izgledaju poput žlice mogu upućivati na manjak željeza. Ljudi razvijaju nedostatak željeza iz više razloga, poput nedostatka pravilne prehrane, zdravstvenih problema sa želucem, crijevom ili osjetljivosti na gluten koji se naziva celijakija. Kolihinhinija se javlja u stanjima poput bolesti srca, lupusa, hipotireoze i Raynaudove bolesti. Dakle, vodite računa i nokti ponekad mogu ukazivati. Naravno, u čestom broju slučajeva isto tako kroničan nedostatak bitnih minerala i vitamina u svakodnevnom prehrani, dakle utječu na kvalitetu noktiju. Generalno, nokti u određenim situacijama pokazuju nešto od ovoga. Ako ste išta od ovoga primijetili da to vama može nešto sumnjivo, rekli smo kod svojih liječnika.